Pozdrav svima. Otkud početi u ovoj Marijinoj školi i što ja vama zapravo imam za reč? Što ja imam općenito za reč? Mnogi će se pitat. Pa naime, evo, danas saznajem da grad Zagreb financira nekolicinu portala u Hrvatskoj. Neki od njih uopće nisu posjećeni. Na dnu dna lista svjetsko čitanih portala se nalaze. U medijima sve što se događa dosta je očigledno i vidljivo je da su stvari lobirane i da zapravo samo neki mogu i neki na neki način se mogu isplasirati. Što ja zapravo želim reći? Želim reći da se točno zna tko ima, a tko nema mjesto u našem javnom životu. Mene živo interesira nakon svih svog cijelog experiencea, iskustva i svega što sam radila. Dvije knjige, fakulteta, gomile emisija, godine rada. Događa se naprosto to da te pozovu u nekakvu emisiju gdje trebaš zapravo se cirkusirati, jer to je jedini način na koji će te pozvat. Jer ne žele, nikad neću zaboraviti, u nekim emisijama sam bila pozvana gdje je bilo sve napola izrezano sve što sam rekla. Jer jednostavno ne žele čut ono što ja imam za reć. A ono što u montaži se radi, to ja jako dobro znam. Možda ja nosim križ onoga.